popušteni, odnosno epidemiološke mjere, one su popuštene, mi smo i ranije najavljivali da, da su ekonomske mjere uvijek i isključivo u korelaciji sa epidemiološkim mjerama. Nije više takva situacija na tržištu rada i u ekonomiji koju moramo imati vrlo intenzivno suport države. Mi smo cijelo vrijeme, dakle, sa više od 12 milijardi kuna neto suportirali naše poduzetnike i zaposlenike, no bazen onih kojima je ta pomoć potrebna iz naše perspektive se kontinuirano smanjuje. Mi ćemo u tom smjeru ići i za mjesec kolovoz, i za mjesec, i za eventualne naredne mjesece, za mjesec rujan, ali naredne, ovisno naravno o epidemiološkoj situaciji. I sigurno jedan dio onih koji su već 17 mjeseci primali potpore, vrlo intenzivnu potporu strane Vlade Republike Hrvatske, sada jednostavno zbog izmijenjenih ekonomskih okolnosti smatramo da mogu nastaviti sami uz naravno zadržavanje radnih mjesta, uz zadržavanje poslovne supstance i svega onoga što je bilo izloženo u proteklom periodu više zbog njihove smanjenje poslovne aktivnosti. Sada je ta aktivnost praktički na razinama, svim podacima, na razinama iz 2019. godine i u određenom segmentu našeg sektora više ta pomoć nije potrebna. Mi ćemo i dalje suportirati sve one kojima je najpotrebnije. Održali smo jedan dio konsultacija sa socijalnim partnerima, održat ćemo još jedan krug konsultacija i do kraja ovog tjedna ćemo sigurno obavijestiti sve, cijelu javnost o tome na koje sektore će se odnositi. Ono što mi sada možemo reći da vidimo kao najizloženije, to su oni sektori koji su vezani za izrazito veliko okupljanje, dakle organizatori sportskih događaja, organizatori kulturnih događaja, event industrija u cijelosti, putničke agencije, možda jedan dio prijevoza, dakle to su nekakvi najugroženiji sektori. Međutim, ostali sektori koji rade u punom kapacitetu, odnosno omogućeni im rad u punom kapacitetu, omogućeno im je što zbog dobre turističke sezone, što zbog dobrih ekonomskih pokazatelja, poslovna aktivnost na razini predpandemijskoj, oni će u ovom trenutku, dakle, promatramo da njima više potpora države kakva je do sada bila nije nužna i stoga ćemo ići u smanjenje broja sektora koje će potpora biti. Na početku sam rekao dakle da je korelacija između ekonomskih i epidemioloških mjera prisutna u početku. Ona će tako biti u budućnosti, dakle ukoliko dođe do dodatnih restrikcija, za što ja osobno ne vjerujem da će se dogoditi, mi ćemo biti tu kao suport kao što smo i do sada bili. Moram napomenuti da svi naši ekonomski pokazatelji, BDP za drugi kvartal ove godine koji je rastao 6,1%, broj zaposlenih koji raste za 52 tisuće u odnosu na isto razdoblje prošle godine, odnosno za 6 tisuća u odnosu na isto razdoblje 2019. godine, nam daje za pravo da na ovaj način kreiramo ekonomsku politiku. Mi smo već iskomunicirali i nije zgorega to napomenuti još jednom, mi kao društvo, kao država prelazimo iz faze očuvanja radnih mjesta u fazu kreiranja radnih mjesta. Do kraja samo ove godine za kreiranje radnih mjesta smo osigurali više od 500 milijuna kuna, a za kreiranje radnih mjesta u iduću godinu gotovo 1,5 milijardi. Dakle, mi se nalazimo u ekonomskom oporavku, moramo svi toga biti svjesni i sve ono što je COVID do sada učinio, možemo reći da smo prošli sa relativno blagim ekonomskim posljedicama, da se nalazimo u fazi oporavka koji će biti vjerojatno snažniji nego što smo to očekivali. Dakle, to su sve pozitivni pokazatelji i sukladno tim pozitivnim pokazateljima ćemo formirati sve naše ekonomske politike.